Košarka u kolicima je fascinantna i dinamična sportska disciplina koja omogućava osobama s invaliditetom da sudjeluju u jednom od najpopularnijih sportova na svijetu. U našem sportu mogu sudjelovati u Hrvatskoj ligi, mogu sudjelovati i dva zdrava zato što imamo manjka igrača. Može sudjelovati i ženske osobe s invaliditetom, ali kad se igra, na primjer, Europsko prvenstvo, svjetsko prvenstvo ili neka Euroliga, onda mogu igrati samo igrači sa invaliditetom. Postoji interes za ovaj sport, ima nas koliko nas ima u prvoj ligi 5 i vamo 3, to je 8 klubova. Bilo nas je jedno vrijeme, ja mislim 12, ali smo se smanjili 12 ili 10, ali smo se smanjili sad na 8, ali još postoji zainteresirano za košarku, ali ima dosta, kako bi rekao, malo se unatoč što ima zainteresiranost, ja mislim da se malo ljudi javlja za košarku ili za bilo koji drugi sport osoba s invaliditetom. Ova sportska grana koja se razvija već desetljećima ne samo da promiče fizičku aktivnost, već i društvenu inkluziju, timski rad i prijateljstvo među natjecateljima. Ja sam došao pred 2 godine, nisam se prošle godine natjecao. Imao sam puno teških operacija, nakon 10 godina operacija i bolnica. Krenuo sam sada sa njima. Prije sam trenirao košarku, zavolio još prije. Nema odustajanja i budim svaki dan sa osmijehom i sa željom, voljom i to je to. Zaostala utakmica drugog turnira odigrana je u Kostreni gdje su formalno košarkaši Zadra bili domaćini sukladno pravilima turnira. Ova utakmica bila je posebno važna jer je Zadar bio favorit prema dosadašnjem tijeku sezone. Međutim, Kostrena je imala drugačije planove i odlučila se boriti za svoju drugu pobjedu u sezoni, što je dodatno podiglo atmosferu u dvorani. Od samog početka utakmice bilo je jasno da će to biti uzbudljiva borba, ali Kostrena je brzo pokazala svoju dominaciju. Izvrsna organizacija igre, brza dodavanja i precizni šutevi omogućili su domaćinu da rano stekne prednost. Igrači Kostrene kretali su se s lakoćom, demonstrirajući nevjerojatne vještine upravljanja kolicima i uspostavljajući kontrolu nad utakmicom. U drugoj polovici utakmice Kostrena je nastavila pritiskati, iako je Zadar pokušao odgovoriti s obzirom na svoje visoke ambicije u ovoj sezoni, Kostrena je ostala fokusirana i odlučna. Njihov timski duh i sinergija bili su očiti dok su održavali veliki razmak u rezultatu. Na kraju utakmica je završila rezultatom 56-28 u korist Kostrene. Pa ne znam, ušli smo totalno nezainteresiranu utakmicu, ne znam uopće što bih rekao, Kostrena je zasluženo pobijedila i to je to. Ova pobjeda nije bila samo statistički važna, već je simbolizirala trud, predanost i zajedništvo koje sport donosi. Neočekivano možda nekome, ali mi smo vjerovali u tu pobjedu i jako smo sretni. Sretni smo s ovom pobjedom i nadam se da ćemo tako nastaviti dalje. Igrači su se nakon utakmice zagrlili, razmijenili čestitke, a svi prisutni su znali da je košarka u kolicima više od igre. Ona je način života koji okuplja ljude iz raznih sredina i omogućuje im da se bore za zajednički cilj. Tako, ovdje se na terenu znamo i posvađati, zna biti teških riječi, ali na kraju ih daš ruku i to je to. I još jedanput, evo, čestitka Kostreni na zasluženoj pobjedi i to je to. Kostrena je ovom pobjedom dokazala da se nikada ne smije podcjenjivati, a njihova budućnost u sezoni izgleda obećavajuće. Ja sam Andrej Rubeša i u ime KKIO Kostrena želim svima sretan Božić i ugodne blagdane. Ja se zovem Ivica Žagar i ime košarkaškog kluba osoba s invaliditeta Zadar želim svima sretan Božić i Novu godinu.